Dragi naši četiri, Galeb se topi u vodama, život u ljubavi, ljubav u suzama. Volim te. Nećeš mi vjerovati jer riječi su lažne, a djela istinita. Da, volim te. A ako ti ne znaš voljeti, onda ne možeš shvatiti ni moju ljubav prema tebi, ni što ljubav znači u životu, ali ipak ja volim te. Ovim riječima krenuli smo u najspektakularniji chat do sada. Čak nisam mogao ni izrecitirati do kraja. Sa nama je, dame i gospodo, Zdravko Mamić. Gospodin Zdravko, dobrodošli. Pa još bolje vas našao i evo pozdravljam sve vaše četere i gledatelje kako god hoćete. Evo, nadam se da će nam biti svima zajedno ugodno. Inače imamo običaj da se svi predstavljaju, ali ja mislim da o vama ne treba puno riječi trošiti. Recite mi odmah za početak, je li ovo najvažniji tjedan u karijeri Zdravka Mamića kao nogometnog dužnosnika? Ma ne, nije uopće najvažniji događaj u karijeri. I jutros kad sam pročitao u jednim novinama gdje su napisali da mi je važniji petak, odnosno izbor predsjednika HNS-a, nego Dinamova pobjeda protiv Pauka, nisam takvu budalaštinu u životu čuo. Pa ja bi se odrekao svega što imam u životu za sutrašnju pobjedu. Jer onaj ko me površno pozna, a kamoli koji me malo bolje pozna, zna da mi je Dinamo smisao života i da ništa ne mogu usporediti sa Dinamovim rezultatom. I mamu za 3 boda, znali ste izjaviti. Pa to je bilo naravno oni koji uvijek iskorištavaju moju tu iskrenost i emociju. Oni su rekli gledaj divljaka koji to uspoređuje sa svojom mamom, a ja sam samo htio usporediti koliko mi je to značajno, jer ljubav prema majci ili prema vlastitoj djeci i obitelji je najveća. Ja sam htio reći da ju uspoređujem tu vrstu ljubavi sa ljubavi prema Dinamu. Nema cigana ni eura, evo, odmah za početak, gospodin Zdravko. Dobro, hvala vam na tome jer ja se nisam baš ni spremio danas, iako me vi uvijek iznenadite, pa onda to ispadne spontano, nije to nikad namješteno. Ne, iako su pitali tu baš iz In magazina, ali trebaju baš nešto svirati, neku točku, rekao nema vremena danas za njih. Evo, već su stigla pitanja što iz Bosne i Hercegovine, što iz Srbije, evo, pita Admir iz Bugojna, je li došao Gazda, evo, Gazda je tu. Hoće li Dinamo napokon prezimiti u Europi? Ajmo odmah kurtoazno za početak. Pa dobro, to je želja koju bi mi htjeli jednostavno da sve naše navijače i građane Hrvatske razveselimo ma gdje oni bili. Jer je lijepo darivati i lijepo je ljude činiti sretnim. To je naša misija i naša uloga zbog koje mi uopće postojimo. I nema toga što mi ne bi napravili ili dali, odnosno mi smo napravili i dali, pa ću tako reći da smo igračima i trenerima omogućili da odu 3-4 dana u Rovinj da se u miru pripremaju. Čak smo tamo otvorili hotel posebno za naše igrače. Vidjeli ste naše zaposlenike na stadionu koji rade na održavanju stadiona da su radili čuda i pokrove i solili teren i ne znam koje sve tehnologije primjenjivali da bi naš teren bio koliko toliko kvalitetan. Isto tako, evo vidjeli ste da smo, evo tu je šal jedan na meni i ova kapa kod vas. Znači svaki navijač sa kupljenom ulaznicom će dobiti na poklon kapu, šal i dobit će udaraljke s kojima ćemo moći štimung praviti. Znači savjest nam je mirna. Sve smo učinili što smo mogli. O želji uopće neću igrača i trenera govoriti da uspijemo. Ako uspijemo, veselit ćemo se. Ako, ne daj Bože, ne uspijemo, neće svijest stati. Ne želim živjeti pod pritiskom i tenzijom i teorijom da u Dinamovu jednu utakmicu staje Dinamova prošlost ili Dinamova budućnost. Dinamovi navijači i mi u klubu možemo biti ponosni da je evo već 4. godinu za redom, znači večeras igramo 48. europsku utakmicu i po tome smo druga momčad iza Liverpoola u cijeloj Europi po broju međunarodnih utakmica. U zadnje 4 godine. Znači Dinamo je iza Liverpoola drugi klub i Liverpool ima za sada 2 utakmice više od Dinama. Na drugom mjestu je Dinamo od svih europskih klubova. Kad smo već kod toga, evo odmah da vam kažemo 16 ulaznica, dragi naši četiri, dijelimo za utakmicu Dinamo Paok sutra koje ćemo podijeliti preko naše Facebook stranice. Dijelimo i šape i kape ove koje smo pokazali da ne bude zima. Koliko prognoziraju sutra? Neće biti? Neće biti veliki minus. Dapače, negdje mislim da bok se pokazuje u najboljem svom obliku kad je u pitanju Hrvatska i Dinamo. Želim vjerovati da ovo lijepo vrijeme za ovo doba
i za uvjete koji, odnosno ne uvjete koji vladaju na našem stadionu, ipak ćemo koliko toliko imati nekakav nogometni ugađaj. Nema padalina, neće biti blata, neće biti kiše, snijega. Malo će biti možda pohladnije, ali mislim da se ljudi trebaju dobro obući, ali da će i sama atmosfera gdje će biti 36.000 gledatelja i nadam se dobar rezultat na terenu zagrijati. Nakon Villarreala najavljivali ste presicu godine, nije došlo do nje ili se ona sprema? Ili možda ovaj chat presica, ko zna? Pa možda se nešto spontano pretvori to, ali pa želio sam naravno ogorčen svime onime što se dešava u kampanji, to jest konkretno od protukandidata aktualnom predsjedniku Vlatku Markoviću puno toga reći, ali kako je izvjesna pobjeda gospodina Markovića, nema potrebe da ja sad se prljam ili trošim energiju kao dopredsjednik Dinama na sporedne stvari. Sada je Dinamo najvažniji, a ovo je sve u drugom planu. Ok, o HNS-u ćemo malo kasnije. Ajmo sada prvo sa Dinamom da krenemo i s pitanjima. Mihael pita, hoće li se stadion srušiti, odnosno stadion će se srušiti ako se igrači potrude sutra protiv Pauka. Mislim da što se tiče motiva... Pa to stvarno ne treba. Mislim da bi igrači svaki se odrekli puno toga što im je inače u životu važno samo za sutrašnju pobjedu. To su utakmice koje se događaju jedanput u karijeri, da možeš izboriti takav rezultat i da možeš razveseliti toliki broj ljudi koji će sutra drhtati i čije će srce kucati za Dinamo. Evo sad se mene tim pitanjem da mogu se skinuti, onda bi vidjeli da skoro koža da hoće odleti od mene koliko sam se naježio kroz vaše pitanje i sugestiju u pitanju što će sutra biti. Nadamo se da će biti, znam da će biti plavi pakao, u to ne sumnjam, ali nadam se da ćemo na kraju imati i znanja i mudrosti i sreće da i konkretnim rezultatom razveselimo naše navijače. Ko će sutra biti Goca Jurić Dinamo? Ko će ispod juga prvi zasukat rukave? Goca Jurić je jedan i specifičan, ali ima nekoliko momaka, recimo vi ne bi vjerovali Kufre. On je jedan od takvih lidera. Kelava, bez obzira što je na golmanu, to je jedan čovjek koji bi, ja mislim, ne daj Bože, dao nogu da treba za sutrašnju pobjedu. Ima još puno dobrih igrača, da ih ne zaboravimo. Bečira i mislim čovjek prolazi kroz zidove. Buldožer. Tako da, ali ne treba nikoga umanjiti. Svi će oni sutra dati sigurno svoj maksimum, barem u htjenju. A sad, da li će to biti dovoljno u znanju i u konačnici rezultata, to ćemo vidjeti. Što Bog da. Je li Dinamo dorastao, pita jedan gledatelj, nokaut fazi Europske ligi? Pa ja mislim da ako mi prođemo u proljeće, u toj nokaut sustav, da je Dinamo bi to ostvario zasluženo. Mi smo već sad ostvarili najveći mogući broj bodova bez ove utakmice. Znači imamo 7 bodova na kontu, to je naš najbolji rezultat i vidite da mi svake godine se pomičemo prema naprijed. I ja mislim da će ova ekipa tek za godinu, 2 dana doživjeti svoj vrhunac. Prema tome ne vidim razloga da u nekakvom povoljnom ždrijebu u proljeće mi ne napravimo podvig. Nakon što Vahid Halihodžić prođe kompletne pripreme 2 mjeseca s ekipom, mi moramo znati da je Vahid Halihodžić došao nekako u sredini, ono što se kaže, bez utjecaja na selekciju igrača, bez utjecaja na pripreme, ali kad on sada, i mi smo imali svaka 3 dana utakmice, što znači da je ostalo malo vremena za rad, jer je sve bilo rekuperacija, odmor, priprema za sljedeću utakmicu, tako da taj Halihodžićev rad koji je spektakularan, mislim da će nakon zimskih priprema i nakon ljetnih priprema Dinamo učiniti još moćnijim. Evo imamo i želje i pozdrave. Najljepši pozdrav za hrvatskog misionara. O takvom čovjeku sanjaju i puno sposobnije zemlje svijeta. Prirasli ste mi, Zdravko, u srce, nek si nam maminjo živ i zdrav. Jel često dobijate takve poruke? Pa ja ću vam reći da meni se sve u životu, na moju sreću, suprotno dešava u kontaktu sa ljudima. Ja, evo koliko godina, ja sam sada 8 godina direktno predsjednik uprave Dinama, ali može se reći da sam zajedno sa predsjednikom Barišićem već 11 godina na čelu Dinama, jer njegov dolazak je povezan i sa mojim dolaskom.
Ja nikad osobno na ulici ili negdje u restoranu ili u kafiću ili u crkvi ili bilo gdje nisam doživio neugodnost. Ljudi žele porazgovarati, žele dati podršku, pozitivni su. I doista kad nekad čitam novine i što novine i televizije ili mediji, dio medija objavljuju o meni, mislim pa gdje su onda ti ljudi? Meni nikad niko nije uvredio. Kad dođem na stadion, recimo, kad ona grupa onako ružno skandira meni, ja ih nikad individualno ne vidim. Ja ne znam gdje su ti ljudi. Što se tiče ne bih htio sad pozivati da ih vidim, ali stvarno mogu reći da mi ti dobri ljudi, te pozitivne vibracije, ta pisma koja dolaze ili neposredni kontakti koje imam, daju snagu da ustrajem, jer nije ovo lagan posao kojim se ja bavim. Kako u Rijeci ste onda malo doživjeli blackout ili kako ste se danas gledate svoj potez kad ste se sad malo pokefali, rekao i Branko Stivković sa tribinom? Pa odlično ste rekli, blackout, znate, nije primjereno za Zdravka Mamića ili za bilo kojeg funkcionera javnog djelatnika da se ponaša nekulturno ili grubo ili ne znam kako drugačije. Prema tome krenuli smo od kraja i možemo već zaključiti priču. To nije pristojno, to nije u redu. Međutim, kad uđete u uzrok, jer ovo je samo posljedica, kad vi vidite da vas ljudi bezočno vrijeđaju, da vidite i svojim očima, jer to je ispred vas se neposredno dešava na metar, 2, 5, koji vas uopće ne poznaju, sa kojom strašću vas oni vrijeđaju, trebate imati jednu neviđenan trening, jednu autosugestiju da ne reagirate. I onda naravno meni proradi moj ponos i ja kažem, ma čekajte, da ne kažem prostu riječ, iako to meni nije teško, ali nije zato što sam prost, nego zato da me, što se kaže, da me svi razumiju. Narodski. Jezikom tribine. Jezikom tribine ja izgovorim i ja kažem, nećete. I naravno da ja, kad oni svi mene vređaju, kad oni skandiraju, a ja onda kažem, ne dam se i onda bi najrađe počeo pjevati ono što Bad Blue Boysi pjevaju o gradu Rijeci i tako dalje, što ne bi bilo prestojno. Ali to je moj protest. Dozvolite da sam ja satkan od vrlina i mana. Daj Bože da tih mana bude čim manje, ali ja ne dam niti na sebe, niti na Dinamo i niti na Zagreb. Nekad je to i nespretno, ali to sam ja. A kako onda Svagušu komentirate kad je on zajedno s Torcidom pjevao? Sve u redu. To je njegov problem, ali ja to čak nisam ni zamjerio. Ja mislim da to nije primjereno i ja ne bi nikad pjevao sa mojim navijačima i vređao drugog funkcionera drugog kluba. A to je bilo nešto na javnoj sceni. Mislim da to nije bilo primjereno jer smo mi bili svi u svečanoj loži na 1,2 metra. Ajmo se baviti malo selekcijom igrača. Puno je stiglo pitanja o igračima. Na koga tipujete? Tko bi mogao odlučiti sutra? Ovako vaš neki libling. I stiglo je zanimljivo pitanje o Kramariću. Što se dogodilo s njim? Krama velemajstor, kako ga vi zovete. Gdje se pogubio? Činjenica je da, kad bi govorili o aktualnoj formi, da je naš najopasniji igrač sada Bećiraj. On je prvo i napadač, što mu je posao da zabije golove i doista je u posljednje vrijeme moćan i konkretan. Ali svaki igrač može u 90 minuta odlučiti. I odlučit će od golmana do 11. igrača svi. Što se tiče Kramarića, jako mi je drago da ste mi postavili ovo pitanje i ovom prilikom bi molio sve ljude dobre volje, bez obzira da li su oni navijači ili da li su mediji, da tom dečku pomogne na način da ga samo puste na miru. To je dijete koje je sa 18,5 godina, sada ima 19, dobilo broj 9 na leđa, zato jer ga je zaslužio, jer smo mi željeli silno svoju zagrebačku devetku iz naše juniorske škole i u najboljoj namjeri smo mu stavili jedan teret na leđa koji ne može on nositi. On je silno talentiran i on će biti po meni veliki igrač i ja osobno ću se potruditi da mu učinim što lakši put do njegove vrhunske karijere u interesu Dinama i hrvatskog nogometa. Međutim, njega dobar dio medija zlorabi i manipulira ga i njega i njegovog oca, a u stvari mu štete. Tom jednom napadnom podrškom, jednom isključivošću da Kramarić treba igrati u prvih 11, rade mu štetu.
i prave ga nesimpatičnim, a on je fenomenalno odgojen dečko, on je fantastičan talent i on će biti sigurno veliki igrač. Ali treba ga pustiti na miru i da on igra i doći će njegovo vrijeme. Ne možete očekivati da Kramarić sa 19 godina ili neki drugi igrač sa 19 godina ostvari ambicije Dinamovog navijača i da ga dovede, jer devetka plava treba biti najbolji strelac lige, osvojiti prvo mjesto, treba Dinamo osvojiti kup i treba s Dinamom prezimiti Europu. To je jednostavno preveliki teret na ta mlada pleće, ali za njega nema nikakvih problema. Jer vi možete sakriti beka, štopera, veznoga, ali centarfora on mora zabijati. Pa kad smo već na tragu toga, stiže zima, je li selekcija već napravljena, tko odlazi, tko ostaje, pojačanja, strana, domaća? Kunem vam se da do ovog trenutka nismo uopće razgovarali o transfer listi, znači u četvrtak odmah nakon utakmice će trener i sportski direktor Zoran Mamić i ja sjesti i onda ćemo razmotriti šta, kako. Neće tu biti nekakvih velikih niti priljeva, niti odljeva. To može biti minimalistički, ali ovog trenutka doista vam to ne mogu reći jer uvijek svaki odlazak ovisi o nekom dolasku i obrnuto. Ali ono što mogu reći, naš je nekakav strateški plan da u ljeto 2011. godine Dinamo mora biti po svemu jači nego što je danas. Kako ćemo to ostvariti, vrijeme će pokazati. Ali evo, ljeto je nekakva granica i kadrovski i svakako drugačije taktički i tehnički moramo biti puno bolji nego što smo danas. Evo, javljaju se i 4 gledatelji iz Brčkog. Jeste li svjesni, Zdravko, koliko popularnost uživate u Republici Srpskoj? Pa ne znam da li sam svjestan, ali znam da me tamo ljudi vole jer sam imao kontakta sa tim ljudima, bilo kroz televiziju, bilo privatno. Znam da tamo imam navijača i oni dolaze na naše utakmice, navijaju i evo, ja ih pozdravljam ovom prilikom i to je to. Zanimljivo pitanje. Smatrate li, gospodine Mamiću, da ste pobjedili Bad Blue Boys? U kakvom ste odnosu danas s njima? Pa to bi bilo vrlo ružno. Ja to nikad u životu nisam pomislio i ja bi se ubio kad bi ja došao u situaciju da ja moram pobjeđivati, pogotovo Bad Blue Boyse. Mi moramo raščistiti nekoliko stvari. Dinamo, nogometni klub Dinamo, prvenstveno, a onda i posljedično ja, mi imamo samo problem sa dijelom plaćenika. Znači, to su pravim riječima treba nazvati te ljude, to su plaćenici. Jer recimo primjer, kada 4 mladića dođu i predaju svoje nekakve zahtjeve koji se predstavljaju kao inicijativa zajedno za Dinamo, onda ja pitam viđene Bad Blue Boyse da li znaju ko su ti ljudi, kaže nikad ih u životu nismo vidjeli. Onda odem u članski odjel i pitam kad su se ti ljudi učlanili u klub, kaže pa evo prije mjesec dana. Meni je razvidno jasno, iako ovo nosi jednu opasnost, što sam ja sada rekao, meni je potpuno jasno da se radi o ljudima koji su iz nečasnih namjera se javili u danima kad Dinamo bilježi svoje najbolje rezultate u svojoj povijesti. Jednostavno, kako Dinamo imamo i lige za bedaka, Dinamo imao i loših plasmana, Dinamo 21 godinu u Jugoslaviji nije bio prvak, Dinamo imao kad je išao u stečaj, Dinamo je imao kriznih godina kad nije bilo i rezultata, ni financije i tako dalje. Nikad se niko nije javljao. A sada kad mi hametice metemo sve, evo sada u 6 godina, ovo će biti 6. titula, osvojili smo 4 kupa, svake godine, evo rekao sam, igramo Europsku ligu, ovo je 5. godina kako igramo Europsku liga, od čega 4 Europske lige za redom, znači 48 utakmica u zadnje 4 godine. Imamo financijsku i gospodarsku stabilnost. Mi smo evo u zadnjih 2 mjeseca utrošili 2 milijuna eura u gradsku imovinu u naš stadion, znači gdje smo postavili kentaure jedini u Hrvatskoj, brojčanike na ulazu, gdje smo postavili 74 kamere za video nadzor unutar stadiona, van stadiona. Sad smo napravili najmodernije igralište kao u Red Bull Salzburg areni vlastitim sredstvima. Prema tome, to je neosporno, to nije sad, znate, retorika ili vješta priča. I zastrašujuće je da se ti ljudi ili, ne znam, trojica koja dijele letke po trgu Bana Jelačića i u Večernjem dobiju prostor za intervju na 2 stranice, pitam svakog navijača da li ih pozna, kaže ne poznam ih. Ili recimo, ne znam, kad god se na televiziji
javna tribina vodi ili kad u vladi se mijenjaju neki zakoni ili gradska uprava ima nešto, odjedanput izroni nekakav Bauer kojeg i niko nije vidio 10 godina na stadionu. Prema tome, to nisu pravi autohtoni i legitimni navijači. Dapače, 1.780.000 Hrvata se izjasnilo kao navijači Dinama u istraživanjima GFK. To je službeni podatak. A u posljednjih 5 godina, zamislite ovaj podatak, taj me najviše veseli. Posljednjih 5 godina Dinamo je dobio novih 135.000 navijača. Prema tome, zar ti svi ljudi nemaju pravo na taj isti Dinamo? Znači, može se normalno mogu se, otkud mi znamo da ta 4 člana iz te inicijative zajedno nisu provokatori, recimo, koji rade za Hajduk ili za neki drugi klub. Ali smatrate li vi da u Hrvatskoj, recimo, ne postoji kultura odlaženja na stadion? Gdje su onda ti ljudi? Pa, ja ću vam reći jednu stvar. Prvo, Hrvati ludo vole sport i to smo vidjeli. Vidjeli smo kad igraju vatreni, kad igra rukometna reprezentacija, kad igra vaterpolo, kad se igra atletika, Kostelić i tako cijela nacija u transu. Prema tome, mi smo definitivno sportska nacija. Što je problem? Hrvatska ima lošu infrastrukturu. Vi ste vidjeli u dvoranama. Kogod igra, dvorane su pune. Recite mi, molim vas, ko može doći na Maksimirski stadion, recimo po ovakvim uvjetima? To je nemoguće doći kad vi ne možete nuždu na Maksimirskom stadionu napraviti normalno, radite to u kemijskom WC-u u kojem navečer nema struje. Znači ne vidite gdje vršite nuždu. Prema tome to je pitanje civilizacije. Ja sam subotu i nedjelju gledao na satelitu 20 utakmica za badave. Prema tome, ljudi danas traže komfor. Danas utakmica je jedan događaj gdje dolaze obitelji, gdje dolaze djedovi, bake s unucima, gdje dolaze bračni parovi, gdje morate imati, gdje neko nešto može pojesti, gdje nešto može popiti, gdje može uredno nuždu napraviti, gdje je nekakav glamur, glazba, adrenalin. Pa ko će doći na ovaj zastrašujući objekt? I to je problem zašto ljudi ne dolaze. Ja vas uvjeravam da je to jedini problem, da Dinamo ima arenu. Recimo sa 20.000 gledalaca kao što je rukometna dvorana, ja vam kažem, mi protiv Istre imamo uvijek ispunjenu arenu. A zašto? Kad možemo očekivati arenu? Jer na televiziji, recimo, primjer, kad mi gledamo, vi to imate podatke. Mi smo, recimo, protiv Istre, recimo, ili Belupa, ili bilo koga, Šibenika ili Cibalije, imamo od 700 do 800.000 gledatelja. A recimo, ja vam kažem da će Pao gledat 1,5 do 2 milijuna ljudi. Prema tome, ljudi vole nogomet, ali ne mogu doći na onaj zastrašujući stadion. I što ćemo s tim? Pola milijarde kuna je navodno ulupano u svih tih godina u to betonsko zdanje. Nemojte mi to spominjati što je bilo, jer je to otežavajuća okolnost za svakog pametnog ko želi danas dati nekakvu inicijativu. Ni vi, ni ja, ni bilo koji porezki obveznik, ni bilo koji građanin ovog grada i ove zemlje ne može biti kriv za nešto što su promašaje u prošlosti. Mi moramo danas civilizirano, a toga nema, mi danas civilizirano moramo vidjeti, reći što Zagrebu treba, da li je to stadion od 25 ili maksimalno 40.000 ljudi i da to košta jedna uljuđena cijena i da nađemo sredstva izvana, iz inozemstva koja ne bi opterećivala gradski proračun i porezke obveznike. To je realna situacija, ali nažalost danas nema realne snage ni političke, ni sportske koja uopće može otvoriti takvu civiliziranu raspravu. Mi smo danas u jednom kolopletu raznih interesa, interesnih lobija, političkih prepucavanja, preslagivanja i nažalost bojim se da ja za mog života i vi nećemo doživjeti stadion. Teške riječi su pale. Zašto statut kluba skrivate od javnosti? Evo, pitanje. Ja ću vam reći otvoreno potpuno da ja kao predsjednik uprave Dinama nikad u životu nisam vidio status. Evo vidite, koji bi vam to čovjek rekao tako iskreno, prema tome nemam što skrivati. Ljudi koji su u upravi Dinama i koji su bliži, ajmo, do meni tog posla, znači pravnici kao što je naš glavni direktor Volanović se bave tim dijelom posla, ja se ne bavim. Nikad nas, kunem vam se na moju djecu, nikad nas nitko nije pitao statut. To je ta laž i zamjena teza. Druga laž i zamjena teza i manipulacija je da, recimo, ljudi iz gradske skupštine, konkretno predsjednik gradske skupštine gospodin Šprem, može doći do statuta kad hoće, kao što je došao do statuta. On je otišao u svoj grad gdje je on de facto vlasnik i uzeo iz opće uprave, uzeo Dinamov statut i objavio ga na Zagrebancijama. Prema tome,
To je jedna zamjena teza. Znači, kaže zašto Mamić ne dođe na tribinu, a nikad me ne pozovu na tribinu. Znate, to su udbaške metode. Kad vas optuže za nešto, nadiju vam ime i vi se ne možete braniti. Oni su sad to bacili u eter, Mamić skriva statut, a nikad nisu tražili statut. Mamić ne dolazi na tribine, ali nikad me nisu pozvali. Tako se ruši klub. I opet vam kažem, ili kad netko kaže transparentno i ovo ono. Pa mi smo, ja vas uvjeravam da je Dinamo najtransparentnija tvrtka u Hrvatskoj. To je jedna stvar. Druga stvar, tvrdim da Dinamo ima najčistije poslovanje u čitavoj Hrvatskoj i da je najizloženiji kontrolama koje su svakodnevne. Mi imamo, reću vam sada, dok mi sjedimo ovdje u studiju, 4 mjeseca traje nadzor Porezne uprave. Prema tome, mi smo stalno, mi dajemo licencu, mi dajemo izvještaje, ti dokumenti su u posjedu svih onih institucijama kao i svaka druga tvrtka što daje. Prema tome, to je jedna manipulacija opet da se prikaže Dinamo i Mamić kao nešto što je netransparentno. A radi se o sljedećem. Da jedne, nažalost, naglašavam nažalost, jedne od dvije rijetke organizacije koje su transparente, koje su gospodarske snažne, koje imaju likvidnost, koje su uspješne, su Hrvatski nogometni savez i Dinamo. A one se napadaju. Pa zašto? Pa jer ih se želi zauzeti. Želi ih se srušiti. Tko? Pa oni koji ne žele Dinamu i Hrvatskom nogometnom savezu dobro. To su ili interesni lobiji ili protivnici klubovi koji ne mogu podnesti Dinamovu dominaciju. Vrlo jednostavno i jasno. Smatrate li sebe, Zdravko, najmoćnijim čovjekom hrvatskog nogometa? Pa ja ne mogu to tvrditi, to bi bilo tako ružno kad bi se to reklo, ali da sam sigurno jedan od isisajnijih ljudi, pa bilo bi licemjerje da to ne negiram. Ja jednostavno imam toliki broj funkcija i operativno sudjelujem u radu tih nogometnih arigvana da bi bilo nepristojno reći, ali ja mislim da se za to treba boriti, da se za to svaki djelatnik bori. Pa ne bori se da u životu budeš opozicija, nego da budeš pozicija. Prema tome, moja obaveza i mojih ljudi oko mene da se borimo za što bolji status Dinamovih ljudi, bilo u hrvatskom nogometu, bilo u zagrebačkom nogometu, bilo u UEFA i u FIFA. Ne treba od toga bježati. Hoće li biti skidanja ako dobijemo Pauka? Pa ja to nikad ne radim smišljeno i mogu vam reći da, recimo, primjer kad smo se iz onog famoznog Amsterdama vraćali nakon one veličanstvene pobjede protiv Ajaxa, najmirniji čovjek koji nije popio ni jedno piće u avionu sam bio ja. Ali došli smo u aerodromsku zgradu, prvo smo bili iznenađeni da nas je dočekalo nekoliko tisuća ljudi, to nas je euforija ponesla, Cigani su svirali pjesmu, još pjesmu koja mi dušu dira. Koja je to? Pa bilo je Naljutit ćeš me ti. I ja to uvijek radim kad je društvo, nije to sad nekakva, ja sad ne gledam je li to televizija, je li to aerodrom, je li to rođendan, je li to svadba. Ja sam spontan čovjek i ne stidim se toga. Vjerujte mi, ništa ne planiram, znači nismo isplanirali ni jednu akciju, čak nismo ni pomislili, Bože, kako bi to bilo lijepo da slavimo. Jer bi bilo to neodgovorno i nepotrebno. Što će se dogoditi? Važno je pobijediti, razveseliti naciju, a onda će biti vremena za slavlje. Inače, mogu vam reći, ne znam da li ste to kad doživjeli, kad ste silno nešto željeli napraviti i postići. I onda kad se ostvarite, onda jedini koji se tome ne veseli ste vi. Jer ste umorni od stresa, od pritiska. I recimo primjer, ja sam vas doveo u emisiju i sad ću nakon ovoga. Ja čak razmišljam recimo da ne dođem na utakmicu, recimo prvi put u životu. Jednostavno ne mogu, više moram spašavati svoj život, ne mogu podnesti tu količinu stresa. Uvijek su me pitali kad ćeš Mamića na Čed dovesti, ja rekao jednog dana. Pa dobro, malo ti je dugo treba. Aha, godinu i pol dana. Pa malo si pretjerao. To ti ne služi na čast, mili moj, jer ja te ne bi odbio. Malo prije mi komplimentiraš i kažeš da sam jedan od najmoćnijih ljudi, a trebalo ti je godinu i pol dana da me dovedeš. Ne, mene su odbili masu puta. Ja ne. Ali morao sam ići oči u oči. Nikad. Volite vi novinar? Ne možete jednim dijelom dobrim bez nas. Mislim, ljubav je uzajamna, lagali se mi ili ne. Pa prvo, ja ne znam ni jednog čovjeka na svijetu koji toliko poštuje novinare i voli novinare, osim Čire Blaževića, koji je bio u jednom dijelu moj otac, moj učitelj za određene postupke i ponašanja
I on je najservilniji čovjek na svijetu kad su u pitanju novinare. Oni koji mene susreću na dnevnoj razini znaju da sam ja za novinare, to nema te žene, nema tog butlera koji je tako uslužen i dobronamjeran prema novinarima. I novinari u Dinamu imaju takav status kao što nemaju sigurno ni u jednoj drugoj organizaciji. Od pažnje, od uvjeta u kojima rade i tako dalje. Međutim, ono s čime se ja ne mirim, ja se ne mirim sa dijelom novinara ili medija koji Dinamo i pojedinci iz Dinama služe za proizvodnju njihovog programa i prodaju njihovog proizvoda na lažan način. Jer nemojmo se lagati. Vi proizvodite i prodajete svoj proizvod. I vi i ja smo partneri. Ako moji igrači, moji treneri, moji službenici, moj klub koji ja predstavljam i ja služimo vama kao partneri za proizvodnju vašeg proizvoda, za vašu povećanu gledanost. A ako vi o meni namjerno tendenciozno objavljujete stalno laži i neistinite, pa ja ne mogu to prešutiti. I ja onda nazivam, puno puta ja progutam. Ali onda kad je ona buktinja, onda je to. 16 karata dijelimo za utakmicu, da ponovim, karte, šalovi, evo kape još jednom, javite se na našu Facebook stranicu. Da nastavimo, Prosinečki i Zvezda, intrigantan transfer, neočekivan. Kako vi gledate na to? Pa ja da sam Prosinečki, ja ne bi otišao. Ja ne bi otišao iz nekog razloga, ali zašto bi ja govorio kad ja nisam Prosinečki? Prema tome, to je nepristojno da ja njemu sada, ozbiljnom čovjeku i tako jednoj velikoj zvijezdi nogometnoj, da ja savjetujem što bi bilo dobro ili ne bi bilo dobro. Ali ne bi otišao zato jer je Prosinečki imao komfortnu situaciju u Hrvatskoj i poslovno, jer koliko ja znam ima privatne biznise, obitelj mu je ovdje. Drugo, bio je član jedne od najznačajnijih reprezentacija svijeta. Hrvatska reprezentacija je trenutno 7. na svijetu. U Zvijezdi je igračka i organizacija, situacija vrlo loša, on nema regularne uvjete i naravno još je trenerski po meni neiskusan. Ušao je u puno rizika. Naravno, ko riskira i profitira. Ja mu čestitam na hrabrosti i ja tvrdim da je u ovom trenutku više dobila Zvezda nego Prosinečki, jer on je naravno napravio jedan marketinški reflektori cijelog ne samo prostora bivše Jugoslavije, nego Europe su sada na Marakani. I sada robi ili će biti na štitu ili bez štita. Ja na njegovom mjestu recimo ne bi otišao, ali mu iskreno želim svu sreću svijeta. Kakvom ste odnosu danas s njim? Jel mu još Dinamo duguje one silne novce? Ja sam sa svim igračima i sa svim generacijama veliki prijatelj. Znači ja nemam nikoga s kim nisam u dobrim odnosima. Prema tome ne znam zašto se Prosinečki izvlači stalno iz naftalina, jer nisam ja Dinamo, ja sam samo službenik Dinama. I Dinamo nikome ništa ne duguje, pa ni Robertu Prosinečkim. Robert Prosinečki je zajedno sa Igorom Cvitanovićem i odveo Dinamo u stečaj, jer su pokrenuli stečaj, postupak je proveden. Ono što po zakonu je bilo i što je moglo im je pripalo, onoga što nije bilo po zakonu i po mogućnostima nije im pripalo i za to se ne osjećam ni najmanje kriv. Upravo on je bio jedan od tih koji je pokrenuo stečaj nogometnog kluba Dinamo. Kojeg Bosanca više cijenite? Vahu ili Čiru? Pozdrav od Demira. Pa gledajte, to se ne može uopće komparirati. Čiro je u mom srcu jedna posebna osoba, bez obzira na naše amplitude i tako dalje, ali on je jedna osoba koja je puno toga u moj život ugradila i ja ću mu vječno zbog toga ostati zahvalan. Vaha je čovjek s kojim ja surađujem bolje nego sa jednim trenerom do sada. Sad ćete me vi pitati kako. Niti ja znam šta radi, niti me on pita, niti ga ja pitam. Ja ne znam niti za sastav ko će igrati, niti kako će izgledati taktika. Niti me to zanima, niti ga pitam. On je lider na svlačionice, on je komandant tamo i radi što on misli da je najbolje. Ja sam lider administracije i radim da njemu i čitavom klubu osiguram egzistenciju i uvjete za rad i to je jedna fenomenalna podjela posla. On mi je omogućio da se potpuno mogu koncentrirati na posao za koji sam izabran i za koji sam odgovoran. Možete li pomoći Ciboni od kolapsa? Pa ja sam, kad je bilo govora o nekim stvarima da se pomogne Ciboni, ja sam bio
spreman, kao i svim drugim klubovima zagrebačkim i hrvatskim, pomoć. Nažalost, nisu bili uvjeti sa njihovih strane da se je to uopće moglo pomoći. Smatram i pozivam sve dobre ljude da se Ciboni bezuvjetno mora pomoći. I ne samo pomoć, nego se mora omogućiti jedan normalan, nesmetan život, jer Cibona je dio svih nas i Cibona je jedan brend s kojim se nitko ne smije igrati. Cibona mora ići naprijed, mora ići stazama kojima je išla dugi niz godina. Ajmo se baciti na ove najaktualnije teme. HNS, može li Štimac dobiti izbore? Pa teoretski može. Ja ću to pojasniti. Znači, cijela hrvatska javnost u ovom trenutku zna da je Vlatko Marković dobio podršku 12 županija, a Štimac 9 županija. Također se zna da je Vlatko Marković dobio podršku udruge prvoligaša, što je de facto 13. županija. Također se zna da Osječka županija ima 4 glasa, što znači da je to de facto 14. županija. Također se zna da Zagreb i Brod daju 3 kandidata, to je još jedna nova županija, znači to je 15. županija puta 2 glasa, 30 glasova. Znači Igoru ostaje 19 glasova. To je znači po javnom izjašnjavanju županija. Ako ljudi budu koji su izabrani da predstavljaju svoje županije provodili samo ono što im je dala izborna baza i ne budu amoralni, ne budu, ja bih rekao, zločinci i prevaranti svoje baze, jer to nisu glasovi. Ako sam ja predstavnik Zagrebačkog nogometnog saveza, to nije glas Zdravka Mamića, to je glas Zagrebačkog nogometnog saveza. Znači, samo moramo raditi ono što smo se zakleli, što su nam naši baza dali zadatak, onda je izbor već završen. Vlatko Marković će glatko dobiti izbore. Ono čega se ja teoretski pribojavam, to je to ono što se kaže ispod žita, jer je tajno glasanje, a dobro znam da se radi na terenu, da se ljude na razne načine privoli ili prisili da promijene. Može se dogoditi teoretski da Štimac prođe, ali onda bi to bio, ja bi se nasmijao na to i za mene bi bilo to dno dna nogometa. Ja sam se svega nagledao, mislim da je njegova kandidatura legitimna, ali da je, kako bih rekao, nekulturna, zločesta, prizemna, da se služe svim mogućim sredstvima, to je istinita. On je donio u tu kandidaturu svu moguću prljavštinu. 3. prosinca je Igor bio gost u našoj emisiji i iznio je dosta optužbi na vaš račun. Između ostalog da ste iznijeli da ste nanijeli najveću štetu hrvatskom nogometu, te da zapravo imate kompleks od njega. Kako komentirate to danas? Ajmo redom. Znate, kad kažete, nekom nalijepite i kažete on je zlo nogometa. Šta to košta? Ali morate obrazložiti zašto je zlo nogometa. Zato što sam u posljednjih nekoliko godina, 6. godinu za redom je Dinamo prvi na tablici. Osvojili smo 4 kupa. 5. put igramo Europsku ligu u vrijeme kad sam ja predsjednik uprave Dinama. Znači drugi smo u Europi po broju odigranih međunarodnih utakmica u posljednjih 4 godine. Imamo novih 135.000 navijača povećanje u odnosu zadnjih 5 godina. Dinamo je gospodarski i organizacijski najsolventniji i najuređeniji klub, i ne samo klub nego poduzeće u Hrvatskoj. Da nema Dinama, nema hrvatske reprezentacije. 70% igrača koji čine igrači hrvatske reprezentacije su prošli kroz Dinamo. Ja ne znam čime ja sad kad neko ovlaš kaže on je zlo hrvatskog nogometa, ja ne znam šta je tu onda. Ili je ovo uteg na jednoj strani vage ili je ovo što sam ja ispričao. Prema tome to mi je suvišno komentirati. Nemam nikakvih komplekasa ni prema njemu, ni od koga, pa ni od njega. Dapače, mislim da je pristojno i legitimno od mene da budem lojalan savezu i kandidatu s kojim sam sjedio i godinama vodio hrvatski nogomet i sudjelovao u razvoju hrvatskog nogometa. Prema tome, bio bi nepošten i bezobrazan kad bi s čovjekom kojim sam sve ove godine sjedio, dijelio dobro i zlo, izdao. Prema tome, to je sistem ove druge strane. Igor ne može jednu stvar prihvatiti. Da život nisu želje i pozdravi. Da to nije džuboks u koji ubaciš kovanicu
i naručiš si svoju želju. Igor je bio do juče predsjednik svih klubova Hrvatske nogometne lige i automatizmom potpredsjednik Hrvatskog nogometnog saveza, zamjenik Vlatka Markovića. Što je napravio? Ništa. To su užasno dve velike funkcije koje je on obnašao. Prema tome, ne bi ja htio svoditi to na duel mene i Igora. Ja sam se davno, još 45. opredijelio za Vlatka Markovića. Opredijelio sam se za lojalnost mojim kolegama iz izvršnog odbora i mislim da je to pristojno. Inače, da vam kažem, protiv Igora nemam baš ništa. Samo što ljudi to tako tumače. Moj lobizam za Vlatka Markovića, moje opredjeljenje za Vlatka Markovića, to je pitanje časti, pitanje lojalnosti i pitanje odgovornosti. Zašto bi se ja hrvatskoj javnosti trebao ispričavati zato što ja sam za kandidata Markovića, nisam za kandidata Štimca ili sutra za vas? To je stvarno, to je u Hrvatskoj jedna nenormalna zamjena teza. Vi ste na početku emisije rekli, ajde malo se predstavite. Pa ja bih htio vama sad reći, vidim da bi diskreditirali recimo sada Šukera, jednu veliku legendu, ili Vlatka Markovića, kaže pa on je kandidat Zdravka Mamića. Jer Igor ističe da je to duel između vas dvoje. Ne, to su igre PR-ovske. Znate, on računa, on je negdje su ga savjetovali i misle da ova percepcija koju nude mediji, da sam ja neomiljen, da bi bilo dobro da skrene i personalizira i da motivira svoje ljude, jer Mamić kao nije omiljen. A upravo je suprotno, Mamić je itekako u narodu omiljen i jako se je prevario i konačno to će se pokazati na ovim izborima koliki je utjecaj Mamića i gdje su ljudi na kojoj su strani. Dobro, ako vi lobirate za Vlatka Markovića, pa nije li čudno da čovjek koji je u svakim normalnim izborima mora se barem malo medijski eksponirati, praktički nije dao ni jedan ozbiljni intervju u zadnja 2 mjeseca. Pa vi ste... To su činjenice, Zdravko. Ne, to su činjenice i vi ste, evo vidite, odmah sam vam htio reći. Kako to, zašto izbjegava su? Pa odmah ću vam reći. Ja sam danas gost, evo, kod vas i mi razgovaramo sa našim gledateljima i sa našim četerima. Recimo, primjer, ja nemam pojma o internetu. Ja sam generacija Austro-Ugarska. Mene je to mimo išlo kad se bilo školovanje, poslije se nisam trudio da se služim internetom, Facebookom, ja o tome ne znam ništa. Ja sam samo za to čuo. Ne, ja sam samo za to čuo. Ja sam pješadija, ja sam stara generacija, ali zato znam raditi neke druge stvari. I nemam od toga kompleks što nisam uvjetno moderan za te stvari. Ja na mobitelu znam samo se javiti i nazvati nekoga. Ili recimo na televiziju. Ja ju znam uključiti i ugasiti. Ja ne znam sad sebi snimiti neku utakmicu ako me nema doma ili film. I nemam tu vrstu kompleksa. Zašto tako otvoreno govorim? Pa Vlatko Marković ima 73 godine. Također nema pojma šta je PR, šta je internet, šta je Facebook, šta je ne znam šta sve. Naravno da je mogao imati gardu ljudi koji to znaju i ima sigurno jednim dijelom koji to rade u Savezu i ne znam šta sve ne. Prema tome, on je vidio da se ovdje rađa jedna moderna mašinerija koja je protiv njega upregnuta, jer dobar dio medija je dotaknuo dno dna medijskih sloboda i medijskog znanja i medijskog rada i jednostrano se stavio na stranu Igora Štimca. A ovaj čovjek koji ne zna te sve metodologije, koji ima 73 godine, ne može se ravnopravno boriti protiv te moderne artiljerije. Nije joj dorastao. Ali Vlatko Marković mudro vodi savez. Savez od 1 lipe uštedi 10 eura. Ja recimo od 10 eura potrošim 8 eura. Vlatko Marković može otvoriti vrata bilo koje ustanove u svijetu, što ja ili Igor ili neko mlađi, trebalo bi nam puno godina da dođemo na taj nivo. I on se služi onim što je napravio. Ja vas uvjeravam da je napravljeno jako puno. Ali najlakše je kad hoćete nekog diskreditirati. Pa mi smo svjedoci. Opet ponavljam, da Hrvatski nogometni savez i nogometni klub Dinamo su perjanice sporta u Hrvatskoj. Perjanice dobro organiziranih institucija. Upravo su te dve institucije na udaru. Na udaru jer oba dve institucije promiču pobjede, prave rezultate, promiču radost građana Hrvatske, promiču hrvatstvo, promiču katolicizam, svaka čast i onima koji nisu katoličke vjere, ali oprostite, Hrvatska je
pretežito katolička vjera, a moji navijači su i muslimani, i Srbi, i Slovenci, i pravoslavci, i ovakvi i onakvi, i mormoni. Prema tome ja nemam tih predrasuda. Moj život je samo dobri i loši ljudi. Moj život su djela i nedjela. Ali nemojmo se lagati. Ja dok ima kapi krvi u meni, ja ću Dinamo proglašavati najhrvatskijim i najkatoličkijim klubom na svijetu. Dobro, dosta o Dinamu, ali mogu u njemu igrati onda famozni gejevi? U njemu mogu igrati sve. U njemu bi teoretski mogli igrati i gejevi, jer ja protiv gejeva nemam apsolutno ništa. Dapače, ja se s njima družim, imam i prijatelja gejeva i ja sam rekao da ja njih ne vidim u mojoj momčadi zato što je to grup sport, što je to sport gdje ima takvih startova da se pamet smrdeš, a ljudi, mi znamo da su gejevi jednog posebnog romantičnog i emotivnog senzibiliteta i rekao sam da ih vidim u pisanju pjesama, u pisanju knjiga, u radu u novinarstvu, na televiziji i tako dalje. Evo, i mislim da je to korektno i da je Marković kad je rekao tako nešto upravo na to mislio. Samo mi želimo jednostavno iskoristiti svaki trenutak i moment da ljude međusobno zavadimo. A ja vam kažem recimo primjer kad nitko, recimo ja promičem svoje hrvatstvo, ja promičem svoj katolicizam. A ja kad su svi okretali leđa bilo od nekakvog pripadnika muslimanske vjeroispovesti ili Srbina, ja sam se grlio s njim i kitio i hrabro rekao to je moj prijatelj. Prema tome ja nisam onaj koji ide za trendovima, razumijete? Shvaćate, ja ne dozvoljavam i ne pristajem da mi ljudi iz Europe, svijeta, putem interneta, putem Facebooka, putem Međunarodnog monetarnog fonda, putem Europske unije, da mi nameću šta ću jest, šta ću pit, kako ću glazbu slušat, koju ću vjeru vjerovat, razumijete? A to ljudi danas žele. Vi nama dijelom iz medija namećete trendove kako bi koji građanin trebao se hraniti, šta bi trebao pit, kako bi se trebao oblačiti, a ja neću. Ja hoću da budem svoj, hoću da budem autohtoni seljak, građanin, Hrvat, kako god hoćete to nazvati. Evo kad smo kod toga, pred krajem smo par minuta do kraja. Ima jedna zanimljiva izjava, sad sam se baš sjetio, jednom ste izjavili da preporučujete svakom tko nije vodio ljubav s tamnoputom ženom da vodi ljubav s tamnoputom ženom. Ja se sjećate? Pa kako se ne bi sjećao? Pa i to sam probao jer je to jedino normalno. Je li iskustvo, mene zanima isto i osobno? Pa nije mi bilo ugodno iskustvo jer se radilo o prostitutki. To je bilo na ulicama Lisabona i nije bila higijena na visokoj razini i moram reći da nažalost više poslije toga nikad nisam probao. A imao sam tu silnu želju kao što vjerojatno ima svaki mladić da proba mulatkinju ili ne znam, crnu ili plavu. To je sve dječački mladost, to je normalno. Ja priznam da je to tako. Jeste znali nacionalnost? Ma nemam pojma. Ništa od toga. Za kraj, Nova TV vam je darovala nevjestu. Jeste li zadovoljni s njom? Pa moram prvo čestitati TV Novoj za sve podvige koje je napravila u posljednjih nekoliko godina svog djelovanja. Pa ću reći da im od srca čestitam i oni su pravi putokaz. I oni su i moj uzor, vi iz TV Nove, kako ja trebam voditi svoje poduzeće. Jer vi ste sa 380 ili koliko ljudi napravili gledaniji program nego što je to nažalost napravila moja televizija moje mladosti, Hrvatska televizija, koja sa 4000 ljudi proizvodi gubitak. Vidite, proizvode gubitak, a s tim da će 1.1.2011. startati sa 1.200 milijuna kuna na računu kroz pretplatu. Prema tome, ja vam čestitam od srca i zahvaljujem za sve ono što ste učinili u razvoju moje snahe i ponosan sam kakvu sam snahu dobio i ne znam što će život donesti, ali takve na svijetu nema. Ja ju podržavam u tome i sretan sam da imam takvu snagu i da mi je podarila zajedno sa mojim sininom mog unuka koji će u srijedu sutra slaviti svoju drugu godinu rođenja i nadam da će mu Dinamo i deda moći pokloniti za rođendan pobjedu Dinama. Za kraj, super. Nadam se da ćete i meni jednog dana ko Sušecu reći da ću voditi Oprah show. Oprah mi je onako pozitiva. Pa to je bila jedna, znate, ja uživam
u vama novinarima kao je danas u druženju sa vama. Prvo Kakve su vam žene sportski novinari? Sjajne, čudesne. Čudesne. Trebali bi dobiti još više prostora. Ne znaš jel su ljepše ili su pametnije. I ja sam upravo vama htio dati kompliment. Evo vidite, vi ste mene toliko izrelaksirali svojim pitanjima jer ste se dobro pripremili. Niste bili tendenciozni, a mi smo i razbucali maštu i bombe sipali i kontroverze otvorili i tako dalje. Znači možemo biti interesantniji, a da ne bude a priori podmetanja i tako dalje, tako dalje. Ja se zalažem za takvu vrstu suradnje. Takav mi je dan, joj, Zdravko. Ne kasni mi menstruacija i sve. Sad će biti na sreću manjina onih koji će reći pa kakav si ti voditelj, nisi ga razvaljivo. Nisi ga razvaljivo, pa sad će biti čim dođem gore. Čim dođem gore. A ne, takav nam je dan 4, evo, baš sam rekao prije, ne kasni mi menstruacija i baš mi se ne da danas svađa s nikim. Gospod Zdravko, hvala vam što ste došli. Evo, ruku. Hvala vama i pozdrav našim gledateljima i vašim četerima. Eto, vidimo se u siječnju mjesecu. Sad je pauza, a onda ćemo krenuti s rukometom i hokej nas čeka u areni. To će biti tek spektakl. Hvala Zdravko još jednom i to je to. Mir i dobro. I mi se ispričavamo što nismo, bilo je milijardu pitanja. Teško je sve postaviti. Nažalost, pratite nas i dalje. Ovo je rekordno gledan chat. Lijep pozdrav. Mir i dobro. Mir i dobro svima i sretan Božić i Nova godina. Sretan Božić, sretni vam blagdani, sve najbolje.